informacije, da kaže da straha ne. Pa dobro, gledajte, u ovakvoj geopolitičkoj situaciji kakva je trenutno, niko ne može reći, naravno, da ne postoji neka sigurnosna opasnost. I ja sam apsolutno sigurna da i sigurnosna obavještajna agencija naša, dakle, prati i na kraju krajeva i dignuta je neka razina zapravo pripravnosti, odnosno provjera koje se vrše, i to je u ovom sada trenutnom geopolitičkom statusu kojem jesmo zapravo i očekivano. Tako da ja ne bih rekla da opasnosti nema. Ono što možemo reći je da sigurno nema razloga za paniku, da nema razloga za uvođenje bilo kakvih izvanrednih mjera, ali ono za što razloga ima jest da, naravno, povećana neka budnost naših svih sigurnosnih službi, uključujući i policiju, naravno, mora postojati, s time da ja očekujem da naša vlada unutar Europske unije ponovno kao geopolitičkog faktora utječe i na uzroke ovakvog stanja u kojem jesmo, ovakve posvemašnje nesigurnosti, i između ostalog i na način da se aktivno zalaže za uspostavu mira, prije svega sada na području Izraela i Palestine, odnosno između Izraela i Gaze, pojasa Gaze, i na način da zahtijeva trenutno, odmah, prekid vatre, da se onemogući kopnena ofenziva koja će rezultirati ogromnim brojem stradalih civila, već da se sjedne za stol i traži mirno rješenje koje po nama ne može biti ništa manje od dvije države, za što se Europska unija već tako i tako